Odmah pitanje za vas, je li naslovnica Novosti uvreda za sve one koji su sudjelovali u Domovinskom ratu? Svakako da je, ne samo uvreda za one koji su sudjelovali u Domovinskom ratu, to je uvreda po meni za sve građane Hrvatske države, to je uvreda pogotovo za branitelje, pogotovo za stradalnike Domovinskog rata, jer je zaista neprihvatljivo dovoditi u kontekst agresora i zrakoplovstvo agresora koje je razaralo, ubijalo po Hrvatskoj sa zrakoplovstvom Hrvatskih oružanih snaga koje danas štite i brane Hrvatsku i sudjeluju u mnogim aktivnostima kao što je protupožarna obrana, kao što je pomoć unesrećenima u Hrvatskoj. To je neprihvatljivo i to nas jako žalosti. Ministre, hoćete li tražiti da se ukine financiranje ovog tjednika iz državne blagajne? To nije u mojoj domeni i ne kanim to tražiti, o tome već koliko znam su se oglasile i udruge, ali ono što je sigurno i najmanje što sam i očekivao je da se i glavni urednik tog dnevnika na neki način ispričao za neprimjerenu usporedbu, međutim nisam čuo takove izjave. Dobro, koji će biti idući potezi? Jeste se čuli s premijerkom Kosor? Što ćete poduzeti? Svakako da sam se čuo i svakako da je neprihvatljivo, ponavljam, dovoditi u kontekst isti i onoga koji je napadao Hrvatsku i onoga ko danas ju brani. Ako nekoga veseli nesreća koja se velika desila, a to su pad 2 zrakoplova danas, to nas onda mora žalostiti i pitati se zašto to nekoga veseli, kao što je sve nas u Hrvatskoj veselilo kada su naši branitelji oborili 2 zrakoplova takozvane JNA koji su ubijali i rušili Hrvatsku. Ministre Vukeliću, hvala vam na ovom kratkom izravnom uključenju u treći dan. Hvala vama.